Svake se godine 20. svibnja obilježava godišnjica smrti bana Josipa Jelačića. Kako njegov lik znači puno za zaprešički kraj, direktor turističke zajednice grada Zaprešića Toni Gajnto osvrnuo se na njegov lik i djelo. Osoba koja se nosila idejom hrvatskog zajedništva, ali isto tako hrvatske cjelovitosti. Osim toga, on je osoba koja je 1848. sazvala Hrvatski sabor, osnovala Bansko vijeće, brinula se o hrvatskoj kulturi, ali isto tako njegovom zaslugom 1852. godine Zagreb postaje nadbiskupija i metropolitsko središte. On je osoba iznimno snažnog karaktera, vrlo omiljen i tada, kažu povjesničari, u društvu. Što se samog grada Zaprešića tiče, ban Josip Jelačić je 1852. godine od velikaške obitelji Erdoti kupio nove dvore koji su danas velik potencijal za grad. Nama je to ovdje s turističkog aspekta i potencijala najveći zalog razvoja našega turizma. Ne samo turizma, nego imamo nešto što ima nacionalni povijesno-kulturni značaj. I na nama je u Zaprešiću najveća odgovornost da ispričamo priču o banu Josipu Jelačiću. S ciljem promocije njegovog lika i dijela, početkom srpnja otvara se poučna staza bana Jelačića, a Gajnto je za televiziju Zapad dao i ekskluzivnu najavu. U našem turističko-informativnom centru u Novim dvorima možete uskoro nabaviti novodvorsku kuharicu, jednu sjajnu knjigu s receptima koje su se kuhala, odnosno pripremala na dvoru bana Josipa Jelačića. Sve je to dio plana turističkog razvoja grada Zaprešića. Ban Jelačić će živjeti i dalje. Motocross klubu 97 iz Ključa Brdovečkog odobren je povratak treninzima, što veoma veseli čelnike kluba. Uspjeli smo nekak dobiti mogućnost da treniramo i da se ponovo uključimo nakon ove korone. I jako smo svi bili nestrpljivi i jedva smo čekali taj trenutak, kao kako djeca, tako i roditelji žive u tom sportu, u njemu su zapravo prosvećeni i sigurno da je toga falilo i evo sad smo evo tu, počeli smo i sasvim je ugodno, atmosfera je dobra, sve je pozitivno i lijepo ide napred. Mališani su se zaželjeli svojih ljubimaca na dva kotača, stoga je prvi dan treninga bio prepun uzbuđenja. Ovo vrijeme je bilo onak dosta neizvjesno, nema škole, nema treninga, nema izlaska, nema druženja s prijateljima, tako da su ono jedva čekali da to krene. Jer su i trke odgođene, pa bar da se druže i velim da treniraju, jer čim se prestane trenirati nekakav kontinuitet da se drži, izlaziš iz nekakve forme. Sad je naporno jer nisam bila na motoru malo dulje od mjesec dana, ali inače nije. Početak motocross sezone u Hrvatskoj očekuje se u mjesecu srpnju. Ubrzani način života, kako privatni, tako i poslovni, često nam ne ostavlja dovoljno vremena kako bi se posvetili nekim važnim stvarima. To je jedan od razloga zašto je Sanja odlučila promijeniti dotadašnji posao i pokrenuti vlastitu biljnu ljekarnu. Ja sam dugi niz godina radila u ljekarni i primijetila da jednostavno ne stignem tamo obaviti nikakvo savjetovanje. Premala je količina vremena koju sam imala s kojim sam se mogla posvetiti pacijentu. Tako da je ideja se razvila baš zbog toga da može se malo više vremena posvetiti svakom pojedinom čovjeku, saslušati njegove probleme i ponuditi mu neko najbolje rješenje za njega. Osim ponude najboljih rješenja u svom prostoru, Sanja će održavati različita savjetovanja i predavanja s ciljem promicanja zdravog života. Mi se bavimo savjetovanjima, isto raznima, obzirom da sam ja fitoaromaterapeut, bit će savjetovanje iz tog područja, znači na koji način primjenjivati aromaterapiju i liječenje biljem. Biće savjetovanje ginekologa, znači žene često puta ne stignu pitati ginekologa kad odu na pregled, pa evo imat ćemo priliku tu za svaku izdvojiti po 20 minuta sa pitanjima. Biće pregledi, to jest čekiranje organizma plus savjetovanje kolegice doktorica molekularne biologije iz biorezonance, razna mjerenja vitaminsko-mineralnog statusa, razne radionice prirodne kozmetike, izrade sapuna, što god nam padne na pamet. Eto.
Ovim putem građani Zaprešića dobili su još jedno mjesto na kojem će moći naučiti o očuvanju vlastitog zdravlja.